kako zračiš na fotografiji, ima toga, jel? Ima, kako da nema. I to je nevjerovatno, može se primijetiti, recimo često kad ljudi dođu da se fotografišu, recimo imam na primjer jednog čovjeka koji je trebao da se fotografiše za knjigu svoju, za cover knjige. I on je došao, inače, ovako, dosta energičan, pun samopouzdanja i tako dalje, međutim, kad je sjeo na stolicu i trebao da se fotografiše, promjena totalno. Vidite strah, trema, što je prirodno, razmišljate kako ću ispasti, kako to izgleda, šta će se desiti. I međutim, vremenom, ja recimo u prvih nekih 5 minuta ja sam pošao iza čovjeka da podesim svjetlo, ja kažem sad idem da podesim svjetlo, da korigujem, čovjek nije mogao da stane miran, ja ga zamolim da stanite mirni, on me prati. Znači da je malo tu ima straha, šta se tu dešava već kasnije poslije pola sata, to je bukvalno bilo instrukcija rukom pratiti ovako, zakrivi glavu, to je već bilo to. Tako da u suštini to je taj neki proces kako to ide.